Pa osovina zla je svatko onaj ko za Plenkovića ko propituje ono što on radi. To je sasvim jasno. Znači, nije za njega, dakle, on kategorije dobra i zla ne promatra kroz one vječne vrijednosti i ideale o kojima sam ja sada pričao, nego o tome tko je za njega i tko je protiv njega. Svatko ko je protiv njega, on je osovina zla, on je luđak, on je za psihijatriju, a onaj tko je za njega, on je dobar. Za njega ima mjesta u ovoj Hrvatskoj. Pa ostalom, poručio je ljudima da idu iz Hrvatske koji se ne slažu sa tim kako on tu Hrvatsku vidi. U našoj Hrvatskoj za sve ljude ima mjesta. I za one koji su protiv nas, za one koji glasaju i za HDZ, za SDP, za Možemo, za druge političke opcije, ovo je demokracija. Zašto bi mene netko morao voljeti? Mene u istinu voli vrlo vjerojatno samo moja majka, moja supruga i moja obitelj. A netko može odobravati ili ne odobravati moj rad. I ovo je demokracija i mi se za tu potporu naroda natječemo na izborima. Plenković želi, dakle, da ga obožavaju, da mu plješću, da ga bespogovorno slušaju, kao što ga slušaju njegovi stranački poslušnici, tako da svi mi građani Hrvatske, svi na političkoj sceni morali bespogovorno slušati i odobravati ono što radi.